Evo, daćemo kratku izjavu pa ćemo dalje nastaviti razgovore sa svim nadležnim službama, pa ćemo vjerojatno dati isto tako izjave tijekom dana dalje i imati izvanredne konferencije za medije. Znači, kao što svi znate, nešto prije 7 ujutro danas je došlo do novog odrona koji još uvijek se utvrđuju okolnosti kako je do njega došlo i kako je on povezan sa odronom koji je bio prije 3-4 tjedna na odlagalištu. Sve su inspekcije na terenu, inspekcije zaštite okoliša, inspekcija građevinska koja utvrđuju što se dogodilo, tako da moram počekati nalaze i rezultate te istrage, da odgovorim odmah na pitanja vezano za odron koji je bio prije 3 tjedna. Znači, za sada, i evo sad smo isto razgovarali i dalje sa Državnim inspektoratom, nemamo nikakvih nalaza još uvijek da je bilo nekakvih nepravilnosti do sada što se tiče upravljanja odlagalištem i što se tiče odlaganja koje je bilo ovdje na Jakuševcu. Međutim, još su neki izvidi u tijeku, čekaju se još neke analize, tako da ćemo onda isto tako znati više rezultata kad te analize završe. Tada će Državni inspektorat izaći sa novim nalazima. Međutim, ponavljam, za sada sve što je bilo od 11. što je došlo od Državnog inspektorata nije bilo ništa utvrđeno da je bilo nekakvih nepravilnosti. Pa da. Međutim, mi smo, znači ovakve stvari se ne smiju događati. Mi ćemo napraviti sve što relevantne državne institucije utvrde da treba napraviti. Znači, do sada nije bilo nikakvih izrečenih mjera, nikakvih situacija za postupanje, međutim ona će naravno doći. Ono što je ključno jest sigurnost radnika i sigurnost isto tako građana. Za sada, mjerne postaje koje ovdje jesu na Jakuševcu ne pokazuju da je došlo do prekoračenja graničnih vrijednosti niti za superomedik, niti za metan. Međutim, znači državne postaje koje su svima dostupne, javno dostupne, to sad pokazuju. Međutim, želimo biti potpuno sigurni, tako da smo naručili i mobilno dodatno mjerenje kvalitete zraka ovdje, pored odlagališta, tako da će Nastavni zavod za javno zdravstvo Andrija Štampar uskoro doći sa mobilnim uređajem koji se koristio kad je bio požar u Osijeku vezano za tvrtku Drava International, kako bi napravili mjerenje kvalitete zraka. Tako da ćemo imati dodatno mjerenje kvalitete zraka. Osim inspekcija koje i policije koje provodi očevid, i tek kad one završe tu svoju istragu ćemo moći vidjeti kako je do ovoga došlo, kako se ovo ne bi moglo ponoviti. Mi ćemo kao grad Zagreb napraviti i neovisnu istragu i angažirali smo sudskog vještaka, neovisnog, da napravi i on istragu zašto misli da se utvrde uzroci kako se ovo dogodilo, kako se to više ne bi ponovilo. Kako su radnici? Što se tiče radnika, troje radnika je odvezla hitna, jedan je teže ozlijeđen, tako da isto tako čekamo daljnje informacije o njegovom stanju i izražavam žaljenje zbog ozljede radnika Zagrebačkog Holdinga. Je li taj teže ozlijeđen ili imamo osobe za ruke? Znači, ne mogu vam komentirati zdravstveno stanje radnika bez privole, međutim teže ozlijeđen i čekamo daljnje informacije iz bolnice gdje je odvezen. Jel se vi osjećate odgovorni zbog ove cijele situacije? Znači, kao prvo, odgovornost se mora utvrditi. Znači, nama je apsolutno... Znači, nama je ključno da se utvrdi odgovornost kako se ovo ne bi ponovilo. Znači, napravit ćemo sve što sve institucije kažu da trebamo napraviti. A kad se utvrdi odgovornost, bit će za to i sankcije.